Izvinite, može jedno kratko pitanje. Sjećate li se Tošeta Preskog? Sjećamo. U kakvom sjećanju? Lijepo sjećanje. A ima li neka pjesma koje se posebno sjećaš? Znam dosta njegovih pjesama. Pa ima li neka koja ti je onako baš ostala u sjećanju? Igra bez granica. Da li pamtite Tošeta Preskog? Da. Da ste ga slušali? Imate Ne. ovakvu pjesmu? Ne. Ono, ne slušam inače taj žanr. Ali mi je ostalo lijepo sjećanje. Da, što da ne. Hvala. Izuzetan umjetnik, tako da poštujem u svakom slučaju. Ubijaš me usnama. Srce nije kao njegova. Da, po dobrom ga pamtim. Je li u dobrom sjećanju? Jeste, lijepo je pjevao, lijepo, dečko, kulturan, vaspitan, sve okej. Da li pamtite Tošeta Preskog? Naravno, da. U lijepom ili lošem sjećanju? Pa lijepom uglavnom. Da li ga slušate? Da, Imate naravno. neku omiljenu pjesmu? Ima ih više, sad ne znam, zavisi od raspoloženja, slušam. Tipa, naj. Kako da ne, pamtim Tošeta Znači, Preskog. ostao mi je u dobrom sjećanju. Pa naravno da mi je ostao, to je bio jedan od najboljih pevača ovoga 20. veka. Takvog pevača retko može da čujete negde sada. Pa ja sam bila dosta mala, ali sve najbolje. A ima li neka posebna pjesma koju volite od njega? Volim osmijeh tvoj možda. Da li pamtite Tošeta Preskog? Da. U kakvom sjećanju? Najljepše. Ali volite ga ovako? Volim ga i tako ga. Da. Baš sam ga slušala puno i sad ga i dalje mislim i rado ga slušam. Da li pamtite Tošeta Preskog? Da, Da li mi je ostalo lijepo sjećanje? naravno, Da li ga slušate? Da li imate omiljenu pjesmu? naravno i dalje. Koju, na primjer? Pa recimo njegov duet sa Esmom Redžepovom mi je ostao u sjećanju. Hvala. Mali. Zamiriše trešnja, ima soba za tugu, mjesto zločina, ne znam, igra bez granica, mjesečna. Volim osmijeh tvoj. Hvala. Imaš neku omiljenu pjesmu? Ljubav nije kamen. Hvala. Pamtiš li Tošeta Preskog? Da, naravno. Jesi ga slušao? Da. Imaš neku omiljenu pjesmu? Da li se sjećaš? Život bez... igra bez granice. Pamtimo. Znači, slušao ste ga? Da. Imate neku omiljenu pjesmu? Bože brani od zla. Ti? Jedina. Hvala vam. Hvala puno. Da, pamtim. Imaš ga u lijepom sjećanju? Naravno. Imaš neku omiljenu pjesmu, jesi ga slušala? Pa, možda čija si. Pamtiš li Tošeta Preskog? Da. Da. Imaš neku omiljenu pjesmu? Jedina. Slušao sam ga dok je bio živ i oduševljavao me. Aha, znači njegov vokal. Da. Znači imate možda neku omiljenu pjesmu? Pa sve su njegove pjesme hitovi bio. Da, Da li kako ga pamtite? svakako. Po dobrim pjesmama najviše. Pamtiš li Tošeta Preskog? Molim? Pamtiš li Tošeta Preskog? Pamtim. Znači, on ti je ostao u lijepom sjećanju, jesi ga slušao? Ja slušao sam ga prije kad sam bio mali. Naravno, ja sam DJ, moram ga slušati. Pamtite li Tošeta Preskog? Pa, pamtimo. Je vam ostao u lijepom sjećanju? Jeste, jedan od najboljih muzičara. Da, itekako. Znači, ostao mi je u lijepom sjećanju? Jeste. Sad ću vam reći nešto za Tošeta. Bila je jedna emisija gde su se uživo pojavili, sjećam se da je bio ja slabo s tim narodnjačkim imenima stojim, bila su kako se zove što Romaniju peva čovjek, ja uvijek zaboravim. Ne znam, nije, verujte mi. Ali nebitno je. Da, trojica su bili njih pevača, nije bitno ko je bio, uglavnom i Toše. I svaki od njih je morao u studiju nešto uživo da otpeva. Jer jedno je kad pevate u studiju uživo, a drugo je kad pevate preko CD-a, ali nečega snimate, tu se nasnimavaju neki prateći vokali, neki basovi, neki visoki, alto i šta ja znam i tako dalje. I tu se to miksuje i od nekog srednjeg pevača napravite Pavarotija. A znači njih trojica su pevali uživo tu u studiju i ovoj dvojici je bilo, vjerujte, neprijatno kad je Toše na kraju otpevao nešto uživo pored njih. Znači to je bilo prvo grlo Balkana, ono što se kaže. Pomak je bio anđelski glas imao.